Hrvatski jezik i bliski jezici, srpski, bošnjački i crnogorski. U ovome videu predstavljamo na znanstveno popularan način razna lingvistička gledišta na problematiku hrvatskoga jezika prema drugim srodnim južnoslavenskim jezicima, dajući veći naglasak teorijskim modelima hrvatskih lingvista koji su tu problematiku i najviše i najsustavnije obradili. Pritom navodimo primjere iz povijesti i identiteta drugih jezika, Napose turskoga, drčkoga i njemačkoga identitetskih uspoređujući s hrvatskim jezikom. Paralele s drugim, neslavenskim jezicima nam pomažu da objasnimo status i identitet hrvatskoga jezika, primjerice usporedbom hrvatskoga i srpskoga jezičnog para s američkim i britanskim engleskim, i s hindi i urdu jezikom. Izlučujemo najbitnije uvide hrvatske lingvistike koji su razbacani po nepreglednoj literaturi ne ulazimo toliko u povijesni razvoj hrvatskoga jezika koji je cjelovito opisan u ovome videu pokazat ćemo kako su hrvatska lingvistika i povijest jezika i kulture sustavno demontirali i derogirali kako teze srbokroatizma tako i aspiracije velikosrpskih jezično kulturnih prisvajanja i posezanja u početku možemo reći da hrvatski i srpski jezik nemaju zajedničkog Šekspira, ili drugim riječima književni korpus ovih jezika nastao je tijekom njihovih zasebnih razvoja. Ja sam pokazatelj hrvatskog kulturnojezičnog kontinuiteta očit je u slučaju književnog kanona, kao i u stručnim izdanjima različitih autora. U slučaju američkog engleskog jezika, nemoguće je zamisliti američku književnost bez engleskog, a posebno britanskog engleskog utjecaja. Dijelo Hermana Melvila, Moby Dick pod snažnim je utjecajem autorova čitanja Šekspira, također, opus Williama Foknera pokazuje snažan utjecaj Šekspira, kao i britanskih autora Kica, Josefa Konrada i Jamesa Joyce'a. Na isti način hrvatska književnost od romantizma do postmodernizma nezamisliva je bez hrvatske jezične baštine od renesanse do baroka i klasicizma leksički stilski frazeološki pokazatelj jezičnog i kulturnog kontinuiteta i nešto potpuno odsutno u srpskoj književnosti Hrvatski pjesnik, filolog i političar iz 19. stoljeća Ivan Mažuranić nadopunio je i napisao dva nedostajuća poglavlja u dijelu Osman baroknog dubrovačkoga pjesnika Ivana Gundulića. Remek, dijelo Miroslava Krleže iz 20. stoljeća, balade Petrice Kerempuha, temelji se, između ostalih izvora, na ričniku hrvatskog leksikografa Belostenca tiskanom u 18. stoljeću. Opsežan i jezično briljantan i inovativan roman Marin, hrvatskog pjesnika, pisa romana i kritičara Luke Paljetka, o životu najvećeg hrvatskog renesansnog književnika, Marina Držića iz Dubrovnika, izravno uključuje Držićev renesansni regionalni idiom i frazeologiju u dijelo objelodanjeno u 21. stoljeću. Hrvatski filolozi su, kao što možemo vidjeti na ekranu, unutar Hrvatske, nekadašnje Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, počeli 1870-ih izdavati kritička izdanja srednjevjekovnih, renesansnih, baroknih i klasicističkih autora koji pisahu na svim hrvatskim narječima, u posebnoj seriji pod nazivom Stari pisci hrvatski, a što su tekstovi autora od 1400 do ranih 1800-ih. Suvišno je reći da među Srbima nije bilo sličnog pothvata, osim u nekoliko rubnih slučajeva kada su srpski povjesničari književnosti izričito pokušavali prisvojiti Hrvatsku, a posebno Dubrovačku renesansnu i baroknu književnu baštinu. Absurdno je čak i pomisliti da bi kulturno-istočna pravoslavna nacija poput Srpske mogla u svom književno kanonu posjedovati izrazito zapadnjačka književno-stilska razdoblja poput renesanse i baroka. Dramu Marina Držića Prvi put je u Srbiji izvelo Hrvatsko narodno kazalište iz Subotice, i to tek 1946. Ukratko, hrvatska književnost i kultura općenito, od romantizma do postmoderne, uključila je prethodnu, srednjovjekovnu, renesansnu, baroknu i klasicističku hrvatsku jezičnu baštinu tematski, kao i u ričniku, frazeologiji, višoj sintaksi i stilistici dok u slučaju književnosti na srpskom jeziku nema jezičnog ni kulturnog kontinuiteta s tim razdobljima. Samo farsični pokušaj kulturnog prisvajanja i doslovno absurdne krađe tuđe nacionalne kulture. Zbog bliskosti modernih jezika, hrvatskoga i srpskoga, nasrtljivo se pokušava, izrijekom, posebiti i nezgrapno inkorporirati u srpski kanon pisane kulture velik dio hrvatske književnojezične baštine, usuprot svim racionalnim argumentima i zdravom razumu općenito velikosrpska nacionalno jezična ideologija temelji se na pretpostavci da su ta dva jezika isti jezik i to navodno srpski i prema ovom pseudojezičnom kriteriju velikosrpski svjetonazor i politika žele zaposjesti i osvojiti hrvatske i bošnjačke teritorije s ciljem uništenja samobiti tih naroda a poglavito hrvatskoga identiteta koji se pokazao nepremostivom zaprekom pansrpskom ekspanzionističkom programu. Tijekom posljednjeg rata 1990-ih, Srbi su uništavali hrvatsku kulturnu baštinu za koju su sumanuto tvrdili da je srpska, slijedeći načelo da je jedno od hrvatskih narječja, štokavsko, u osnovi srpsko, tako da su po njima Hrvati koji govore tim narječem bili Srbi po narodnosti, ako je. Valjda zahvaljujući mračnim i antisrpskim patološkim vatikanskim urotama spopala nigdje zabilježena kolektivna nacionalna i kulturna amnezija, a područje gdje žive etnički srpsko područje, koje treba nasilu vratiti pod srpsku vlast, pod kojom nikad i nije bilo. Među Srbima je ovu ideju u razvodnjenom obliku, bez ekstremističkoga nasilja, ali uz podmetanja, krivo otvorenja i prešučivanja karakteristična za taj svjetonazor zastupao Vup Karadžić u 19. stoljeću, po principu, da ako svi Srbi govore štokavski, onda su svi govornici štokavskog Srbi. A prema tomu cijelo je područje štokavskog dijalekta srpsko etničko područje. Bilo bi slično reći da ako je danski germanski jezik, onda su svi germanski jezici u biti danski. Na temelju ove ideje, u 21. stoljeću pomalo modificiranu kvazi teoriju zastupa srpski jezikoslovac Slobodan Remetić koji navodi da su hrvatski jezik i srpski jezik lingvistički jedan jezik, pri čemu misli da je taj jezik srpski, dok su svi ostali, što znači hrvatski, bošnjački i može bitno crnogorski, politički jezici. Sam pojam lingvističkog jezika je besmislen, budući da su razne grane lingvistike, poput genetske, tipološke ili lingvističke tipologije i sociolingvistike i lingvističke, dok političke lingvistike i nema osim u serbokroatističkim i velikosrpskim tlapnjama. A gledaju li se discipline teorijske lingvistike, od fonologije preko morfologije do tvorbe riječi, sintakse, stilistike i pragmatike, jedino je hrvatski standardni jezik u usporedbi s bliskim jezicima štokavske osnovice, Povijesni jezik s kontinuitetom od preko pet stoljeća u ovom obliku, a čega nema u srpskom i bošnjačkom. Po tom bi kriteriju, dovedenom do logično karikaturalnog zaključka, svi bliski jezici bili ili kopije ili balkansko orientalne varijante hrvatskoga. Remetić je prigodno zaboravio da suvremeni hrvatski jezik posjeduje potpuno razumljive i tipološki strukturno gotovo iste tekstove s kraja 15. stoljeća, dok srpski jezik nema ništa slično prije 19. stoljeća. Analiziramo li njegovu tezu, neizbježan je zaključak da je dijete starije od prapradjeda. Sudili se po novim srpskim posezanjima za hrvatskim jezikom i pisanom baštinom, argumentacija rasuta u tekstovima i javnim nastupima Miloša Kovačevića, Slobodana Remetića, Dragoljuba Petrovića, Aleksandra Milanovića i tako dalje, mogla bi se svesti na sljedeće, po kriterijima genetskim, tipološko-strukturnim, komunikacionim, što je srpski za komunikacijskim i kodifikacijono standardizacijonim, u prijevodu kodifikacijsko standardizacijskim, to je sve srpski jezik kojeg je kodificirao Vuk Karadžić tijekom prve polovice 19. stoljeća. Hrvatska je lingvistika, u dijelima Dalibora Brozovića, Radoslava Katičića, Ljudevita Jonkea, Stjepana Babića, Ive Prajnkovića, Mislava Ježića, Ranka Matasovića, Dragice Malić, Branke Tafre, Dubravke Sesar, Nataše Bašić, Marija Grčevića, i na poseban način u dijelu svestranoga slavista i kroatista Leopolda Alburgera, dala prikaz koji sadrži srpski pristup kao podskup, no bez iskrivljavanja. Ovdje ne govorimo o višedimenzionalnom Auburgerovu prikazu koji nadilazi lingvistiku i inkorporiraju u svestrani pristup, zahvaćajući i etnologiju, filozofiju jezika, kulturologiju, historiografiju i druge discipline, uz već navedenu lingvistiku. Prikazat će se relativno jednostavan pristup temeljen na tekstovima i knjigama Brozovića i Katičića. U Brozovićevu orijeću iz 1996. Sociolingvistika prema genetskoj i tipološkoj lingvistici, navedeni su i genetsko-rodoslovni, tipološko-strukturni, a posebice sociolingvistički kriteriji koji u raznim dimenzijama obuhvaća dva posljednja kriterija srpskih lingvista no i više a nek moli njihove povijesne falsifikate radoslav je katičiću novim jezikoslovnim ogledima dao sličnu razdiobu samo je umjesto šireg sociolingvističkoga naveo vrijednosni taj je pojam kasnije različito nazivan a nerijetko i kulturno identitetski bilo kako bilo, sociolingvistički kriteriji u hrvatskih lingvista sadrži i dva kriterija na kojima insistiraju srpski jezikoslovci, kodifikacijski i standardizacijski, sadrži i druge pokazatelje, poput povijesnog imenovanja jezika i opsega povijesti i jezične zajednice nekoga jezika, te korpusa pisane riječi na tom jeziku. Zadržimo li se samo na posljednja dva kriterija srpskih lingvista, Razvidno je da oni ustraju na divinizaciji dijela Vuka Karadžića kao početku srpskoga modernog jezika, u čem su vjerojatno u pravu, no, isto tako potpuno promašuju kad je u pitanju hrvatski jezik, budući da je Karadžićev, Vukovski jezik, zreloga oblika, osim u tipično srpskim naglasnim, slovopisnim, riječotvornim i skladoslovnim vidovima, već sadržan u hrvatskoj pisanoj kulturi, pod hrvatskim, ilirskim i slovinskim imenom, u dijelima pisanima za Hrvate u preko tri stoljeća prije pojave Karadžića. Tu je slovinsko ime za jezik, kao i ilirsko, istovjetno hrvatskomu, što je pokazao i hrvatski jezikoslovac i povjesnik Radoslav Katičić u tekstu, slovinski i hrvatski kao zamjenjivi nazivi za jezik hrvatske književnosti iz 1988. Hrvatska se standardizacija protegla na 3 do 4 stoljeća, prvo implicitno u lekcionarima i evanđelistarima, Bernardin 1495., Ranina 1507., Bandulavić 1613., Kašić 1641. itd. Potom izrijekom u Kašićevoj gramatici 1604. i Vrančićevu Riječniku 1595. Da bi se taj proces nakon doba katoličke obnove i baroknoga slavizma protegnuo i na sve čakavske i hrvatske štokavske krajeve, a potpuno i na kajkavske početkom 19. stoljeća, i da bi bio dovršen koncem 19. stoljeća u dijelima mladogramatičara ili hrvatskih vukovaca, Brozov pravopis 1892. i Maretićeva gramatika 1899. Brozi i Maretić su promijenili jedino hrvatski pravopis iz pretežno morfonološkoga u pretežno fonološki, što je i bilo u temelju hrvatske više stoljetne tradicije. Vidjeti Maretićevo dijelo, istorija hrvatskoga pravopisa latinskim slovima iz 1889. i izjednačivši množinske padeže, što postoji već u Kašićevoj gramatici iz 1604. Već formirani izreo jezik Mažuranića, Šenoe, je Ante Kovačića, Tadje Smičitlasa, Vjekoslava Klajića. Oslonjen na dijela Marulića, Kašića, Gundulića, Kačića Miošića, Kanižlića, tu je dobio konačni oblik u pravopisu. Stoga, Komunikacijski i standardizacijski kriteriji srpskih lingvista odavno su sadržani u opisima hrvatskoga jezika kao segment sociolingvistike i povijesne sociolingvistike. No, za razliku od srpskih posezanja, kojima u korijenu leži frustracija što Hrvati imaju četiri stoljeća stariju književnost, i liturgijsku i umjetničku, na vernakularu, odnosno narodnom jeziku, dok od Srba zbog povijesnih okolnosti toga nema, u dijelima hrvatskih lingvista, koja ćemo, bar glavna, i izrijekom navesti, tijek standardizacije je iznimno dobro opisan u razdoblju od 16. i 17. stoljeća, dok je u srpskom slučaju sve svedeno na jednoga čovjeka, Vuka Karadžića koji je u toj vizuri poprimio mitsku dimenziju, dok je uzbili njegov jezični zahvat u velikoj mjeri, iako ne potpuno, temeljen na hrvatskoj pisanoj kulturi, o čemu je govoreno u videu o povijesti hrvatskoga jezika. Tek s njim je novi srpski jezik postao i irirskim, što je bio slučaj u Hrvata stoljećima prije. To je kritički zamijetio i veliki hrvatski filolog Radoslav Katičić, rekavši, citat, dogma je da je hrvatski književni jezik izgrađen na dijalektu. Hrvatski književni jezik izgrađen je na pisanju knjiga pri čemu se imitira model određenog dijalekta koji pomaže, olakšava, da književni jezik bude blizak onima kojima se obraća, da im bude razumljiv. Vuk je Karadžić doista na dijalektu gradio književni jezik, a Kašić nije. Kašić je imao glagoljašku tradiciju, cijelu tradiciju hrvatskog pisanja, i onda se kada je prevodio sveto pismo najviše naslonio na štokavski. Cijela naša nevolja je u tome što je Maretić primijenio Karadžićevu koncepciju na hrvatski jezik, a to nam paše kao prasici sedlo, da jednom citiram i Staljina, kraj citata. Kulminacija je srpskih posezanja za hrvatskom književnom i jezičnom baštinom došla u vidu raznih deklaracija i izjava u 21. stoljeću koje su potpisale mnogobrojne srbističke katedre iz Srbije, Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, kao i neke katedre iz Crne Gore, lingvisti, književni povjesničari i drugi uglednici srpske nacionalne kulture, a napose nakon 2021 kada izrijekom pokušavaju prisvojiti svu hrvatsku pisanu, a u mjeri kojoj je to uopće moguće, i govornu baštinu na štokavštini, a prešutno i velik dio hrvatske baštine na hrvatskoj recenziji starotskvenoslavenskoga. Argumentacija je tih deklaracija i izjava iznimno niske razine, prepuna krivotvorina, istrgnutih citata, tlapni, poluistina i običnih laži i izmišljotina koje su se ukorijenile u posljednja dva stoljeća u srpskoj kulturi, i to ne samo marginalno. Hrvatski su filolozi od kasnog 19. stoljeća napisali povijesti vlastite nacionalne književnosti koje su orisale opseg i doseg hrvatske književnosti, Đuro Šurmin, povijest književnosti Hrvatske i Srpske, 1898. Milorad Medini, povijest hrvatske književnosti u Dalmaciji i Dubrovniku, 1902. Branko Drexler Vodnik, povijest hrvatske književnosti 1. 1913. a koje su kasnije potpuno obrađena u književno povijesnim sintezama Mihovila Kombola, Ive Frangeša, Dubravka Jelčića, Slobodana Prosperova Novaka i drugih. Nakon raspada Jugoslavije 1991. pa čak i nekoliko godina prije, dominantan dio srpske kulturne, jezične i književne elite postao je glasniji i aktivniji u tim nastojanjima, najprije objedljivanjem hrvatskih dubrovačkih autora, kao i hrvatskih autora s područja Boke Kotorske, kao navodno, srpskih, u izdanju, Matice Srpske i pompozno nazvanoj ediciji desetvekova srpske književnosti. Sva se ta posezanja i kulturne krađe daju lako pobiti. Prvo, Dubrovačka je regionalna književnost pisana jezikom koji je mješavina štokavskog i čakavskog u 16. stoljeću, a dalje na zapadnoštokavskom stiliziranom dijalektu koji je hrvatski, a ne srpsko-crnogorski. Drugo, hrvatske su institucije i pojedinci, od Gaja do Jagića, Pavića, Rešetara, Budmanija, Hama, bili ti koji su priredili kanonska izdanja dubrovačkih autora na svim poljima pisane kulture, dok srpski filolozi nisu u tom sudjelovali. Marin Držić, na primjer, prvi je put u Srbiji izveden 1946. u izvedbi Hrvatskog narodnog kazališta i Subotice. Treće, pravoslavna ili istočno-kršćanska pisana kultura kao srpska ne može u svom pisanom korpusu posjedovati eminentno katoličke i protestantske stilske formacije poput renesanse i baroka. Četvrto, sami dubrovački autori, od 1400. do 1800. nikada i nijedan put nisu nazvali svoj jezik srpskim, niti su se situirali u srpski književni krug, doćim svoj južnoslavenski jezik zovu hrvatskim, ti slovinskim ili ilirskim imenom, što za njih znači jedno te isto, vidjeti tekst Radoslava Katičića. Slovinski i hrvatski kao zamjenjivi nazivi za jezik hrvatske književnosti, časopis jezik, 1988. Također, Mario je Grčević u tekstu u Vijencu iz 2013. pokazao kako su srpska posezanja povijesno i kulturno neutemeljena, Dočim je hrvatsko ime u starijoj hrvatskoj književnosti sustavno nabrojao i obradio još 1895. anonimni publicist pseudonima Ante Splitu u brošuri naziva Hrvatski naslov u našoj starijoj književnosti, koja je u cijelosti dostupna na situsu Google Books. Dubrovački su autori i pisci poistovječivali pojmove hrvatski, slovinski i ilirski, što se može vidjeti iz Mikarina Ričnika iz 1649. te Stulijeva iz 1810. dok su pojam, srpski, samo spomenuli, ako su ga uopće spomenuli, ne povezujući ga nikad s pojmovima, irirski ili slobinski. Pito, sve svjetske enciklopedije, na engleskom, danskom, češkom, ruskom, njemačkom, francuskom, mađarskom, švedskom, Pozicioniraju Dubrovačku književnost u Hrvatsku i jedino Hrvatsku, dok je srpska književnost prikazana kao i u hrvatskim književnim povijestima, bez ikakvih mediteranskih i srednjoeuropskih udjela i stilskih formacija. Stoga ta veliko srpska posezanja i kulturne krađe valja javno argumentirano raskrinkati pred cijelim svijetom, te politički i društveno sankcionirati. Srbi svoju književnost od 13. do 17. stoljeća i iz 18. stoljeća prevode na suvremeni srpski jezik. Hrvati iznimno primjenjuju ovu praksu u slučajevima kada je tekst teško razumljiv zbog tematske, intelektualne i kulturno-povijesne zahtjevnosti, a u Srbiji je to pravilo za obične sastavke, poetske i prozne. Dakle, u srpskom slučaju srpskoj javnosti nije poznato kako je srpski jezik izgledao tijekom 5 stoljeća. Na ovoj slici možemo vidjeti edicije stare srpske književnosti prevedene na suvremeni srpski jezik. Prikazat ćemo kroz niz povijesnih hrvatskih i srpskih jezičnih primjera kako su izgledali ti jezici stoljećima prije konačne standardizacije u 19. stoljeću otklanjajući pritom maglu oko razumljivosti ili nerazumljivosti tih zasebnih jezika, a posebice oko njihovih gramatičkih oblika i rječničkoga fonda, što se od šire javnosti uglavnom skriva kroz jezične zahvate, posebno na srpskoj strani, e da bi se stvorila iluzija o navodno višestoljetnom srpskom koga je moderni srpski tobože naravan produžetak. Jedno je pitanje modernizacije izdanja starijih tekstova, što je posve legitimno, a drugo je sustavno prikrivanje izvornika kroz suvremena izdanja. Može se dati nekoliko primjera iz hrvatskih vrela pa iz srpskih vrela starije dobi da se vidi što je bio hrvatski, a što srpski jezik. To su kako ova slika prikazuje dva odvojena književna korpusa. Posve je razumljiv hrvatski tekst Muka svete Margarite, što je latinska legenda o svetoj Margariti nastala u srednjem vijeku, a potom se u prijevodima širila. Hrvatski je prijevod sačuvan u Pariškom zborniku iz 1375. i u Oksfordskom zborniku s početka 15. stoljeća, oba su sačuvana na glagoljici. Pretpostavlja se da je hrvatski tekst nastao oko 1350. na zadarskome području, a donosimo ga, samo dijelomice, bez prijevoda i izmjena, samo novom grafijom, kako je izdan u više zbornika, a napose u antologiji Hrvatsko srednjovjekovno pjesništvo iz 2010. Bude sveta Margarita ovce pasti i pasući bude pisan peti ovako, trava reste, cvate cvitak, reste zdravje, dobar žitak, pasite se, ovce zdrave, zelene je dosta trave, ne strašte se vuka ljuta ni ovoga moga pruta, paste s mirom po tom polju da ste site sve na volju. Potravici toj zeleni ja ću brati cvit rumenite jer ću sebi venčac viti dokle trava vas nasiti. Pasite se, ovce mile, sve ste lipe, sve ste bile, rosna trava reste svuda, nabrizgajte mlika čuda. Pasite se prez obzira da pastirom date sira, ki češljaju vaši runi da su lipa vlasa puni. Pastiri vas hote prati, bistre vode napajati da vam na prud paša bude, ne bledite, past svude, kraj citata. Srbi svoje autore od 13. do 17. i 18. stoljeća po pravilu ne tiskaju u izvornom obliku, nego samo u prijevodu na moderni srpski budući da bi taj jezik bio praktički nerazumljiv. Korektan bi bio pristup izdati paralelno izvorni tekst i prijevod na suvremeni jezik, što čini hrvatska filologija u slučajevima teže razumljivosti, no u srpskoj javnosti toga nema, pa šire pučanstvo i ne zna, osim rijetkih zapisa, kako je izgledao srpski književni jezik u preko pet stoljeća. Jedno je modernizirati i ujednačiti slovopis i pravopis, te tako učiniti riječje pristupačnim, a posve drugo doslovno prevesti tekst na drugi jezik. Tako prevedena srpska književnost izdana je kao Srednjovekovna srpska književnost, pokrivajući razdoblje do 17. stoljeća, kao i izbirka Stara srpska književnost u 24 knjige izdana 1988. godine, sve u prijevodu. Nije lako doći do književnih, za razliku od filoloških specijalističkih izdanja, srpskih tekstova iz toga doba, no primjerom bi mogao poslužiti zapis na kamenom stupu na Kosovu, pripisan srpskom despotu Stefanu Lazareviću i datiranom oko 1410. kojeg donosimo u latiničnom prijeslovu, citirajmo človeče, ižesvskije zemlje stupaje, prišla li jesi ili suštitu. Kto jesi i što si ijek da prideši na polje sije ježe glagoljece Kosovo i povsemu uzriši ponokosti mrtvih. Taže i s njimi kameno jestastvo, mene krstova obražena i znamenana, završen citat. U razdoblju nešto ranijem, možda dva do tri desetljeća prije citiranog teksta Stefana Lazarevića, čitamo u Vatikanskom hrvatskom molitveniku, iz zbornika kojeg je 2004. Dragica Malić za ediciju Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, priredila u okviru dijela naziva Stari pisci hrvatski, tekstove biblijskih psalama, na primjer, citiramo, Riječi moje u uši primi, gospodine. Usliši u pijanu moju. Usliši glas molitve moje, kraju moji Bože moj, jere tebe moju, gospodine. Sjutra uslišiš glas moj, sjutra nastoju tebi i vidu jere ne bi hotio Bog zloče tvoje. Ne pribiva polak tebe žalac ni ostani nepravedni pred očima tvojima. Ne si, gospodine, svijeh koji nastoje u zloču, pogubi onih i koji govore lažu. Muža krvnika i boljezniva pogrdi gospod. Ja bo u veličastvo milosrdja tvojega unido, gospodine, u dom tvoj. Poklonih se svetom u templu tvomu strahom tvojim. Privedi me, gospodine, u tvoju pravdu zaradi neprijatelja mojih. Ispravi pred licem tvojim put moj. Jere je nije u ustih njih pravde, a srce njih taštivo jest. Grobovi smrde, duša njih boliznivijem razmože se. Sudi ih, gospodine, završen citat. Još je to razvidnije u hrvatskom jeziku 16. i 17. stoljeća, na primjeru Dominka Zlatarića i Matije Divkovića. U Zlatarićevoj posveti Zrinskomu, iz 1597. jezik je ovaj, citiramo, elektra tragedija. Ljubmir pripovijest Pastirska. I ljubav i smrt pirama i tizbe iz veće tuđih jezika u hrvatski izložene. Pri svjetlomu i pri izvrsnomu gospodinu, gospodinu Đurđu Knezu Zrinskomu, svjetniku cesarova veličanstva, vladaocu nad blagom krune Ugarske na Dunaju, momu gospodinu vazda počtovanomu. Zato bivši tijem naslađenjem ganut, jest nekoliko godišta, i zaobogati također ovi naš jezik kojom godi stvari ka je dostojna da se čti, Prineso iz latinskoga pastijersku pripovijest Asovu, pjesnica u on jezik toliko scjenjena, koliko mnim da svak zna, i doveći ju na izvrsnost, koliko mi od onije nezrelih ljita biješe dopušteno, ju na svjetlo, prikazavši u jednomu vlastelinu od naših, vječniku prvomu komu dosta bijehu ugodni ovaci trudi. Stavih se zatijem s jednakom požudom učiniti hrvačku grkinju elektrusofoklovu završen citat. U izdanju Divkovićeva Nauka krstijanskog iz 2019. prvotiskanoga 1611. izdano mena bosančici i latinici, jezični tip je kako slijedi, citat, biješe jedan čovjek koji svojim pravijem drugom bješe mnogo vrijeme pribivao u mjeru i ljubavi. I počeđavao ova dva druga vele kruto napastovati da bi se objesili i na toj dovede da obudvoje dvoje odredi i odluči u svomu srcu da se objesi za uteći sega svijeta tuge i nevolje. I tako radi ove napasti i taki zle i strašne odluke obodvoje bješe vele turno i sumorno, neveselo i žalosno, tako da ni moga upiti, ni jesti, ni spavati. I tako stojeći poče jedno drugoga pitati govoreći, što tako sumorno i neveselo stojiš? Odgovorivši muž reče, svrhu svake stvari želim da mi se objesiti. Odgovorivši žena reče, tako jer i ja. I tako se zgovoriše i zamčice pripraviše čim se objese. Reče žena mužu, gospodine, daj da se napijemo najpri onoga dobroga vina u ime Isusovo, što nosmo je sahranili s novoga vinograda od koga nisemo još te pili i ne znamo kako je. Napimo ga se da se opivši lašte umremo. Muž se obradova i reče, napimo se. I kada donese vina i da mužu, i prije nego li poče piti, prikrsti se kako biješe običajan vas da učiniti govoreći, u ime Isusovo pimo. I napivši se, da ženi. I kada se napiše u ime Isusovo, tako i po ti način pobježe džavao od njih i svekolika napast džavaoska otiđe i odstupi od srca i od pameti. I ne izvršiti zle misli i odluke, nego se skušivši i ispovidjevši, časno i počteno svoj život svršiše, svršetak citata. Od kraja 17. do prve trećine 19. stoljeća razlika među hrvatskim i srpskim književnim jezicima se još više povećala importom ruskih i ukrajinskih knjiga, te rusifikacijom srpskoga jezika, što je i kod u nekoliko ponarodnjenog jezika Dositeja Obradovića dovelo do jasne razlike prema hrvatskom u onoga doba citirajmo Dositejevo preduvjedomljenije, iz dijela Dositej Obradović, Život i priključenija, drugi dio iz 1789. Citat, basna da sam hoteo više prevoditi, našao bi 3 tri i četiri krat još toliko ili i veće čislo. No ja, izabravši samo on e koje su meni najugodnije bile, proče sam drugima ostavio da s vremenom prevode i izdaju. Nameravajući obače da ovi tom bude najmanje od 25 ili 30 baka, za ispuniti ovo čislo pridodaću ovde neka od mojih pisma koja se kasaju do mojih priključenija. Različni od naše nacije i usmeno i pismeno pouštavali su me da preduzmem opet ovu materiju i, na moje izvinovljenije da bih ja rad što bolje i poleznije izdati. Jedan moj ljubezni prijatelj zaprosio me da mu u našem vzajemnom pisma sa otevectvovaniju naznačujem sto znanja dostojnije od mojih događaja, koje ja od nekoliko vremena i ispolnjavam. Imajući, dakle, kopije pri sebi ih oteći, kako sam poviše rekao, da mi ova knjiga veća bude, radi dve pričine naumio sam priložiti ovde neka od ovih mojih pisama prvo za ispuniti od časti volju svima onima koji su to isto zaktevali, a drugo, koje je meni najvažnije i srcu mojemu, poželateljnejše i dražajše, za predati večnomu vospominaniju potomkov naših imena mojih ljubimejših prijatelja i blagodjetelja koje je preblagi Boži promisal za orudija svoja upotrebio i meni u mojim stranstvovanijam i pred prijatijam črez njih pomogao. Završen citat. S druge strane, navodimo tekst hrvatskoga pisca Andrije Kačića Miošića, tiskan preko tri desetljeća prije Obradovićeva. To je njegova čuvena knjiga iz 1756. Hrvatski bestseller, razgovor ugodni naroda slovinskoga, pisma od Bana Zrinovića i cara Sulemana III. koji opside Segetu Engarski i pod njim umri na 1566. Citat Suleman se razbolio biše u bijelu gradu Carigradu. Pitaju ga paše i veziri, što je tebi, care gospodare? Koje ti je bolovat nevolja? Ali ti je starost dodijala Ali Junak Zrinović Nikola devet godine s tobom bojak bijuć. Odgovara care Sulemane, pročte me se, paše i veziri. Nije meni starost dodijela, već nevirni Zrinović Nikola, koji razbi Alipašu moga pod Segetom, on se ne bilio. Trisi će svu vojsku njegovu i porobi Bosnu do fojnice. Sada nema većega junaka u Turčina, ni u Kaurina, ni žešćega meni dušmanina od Nikole Zrinovića, bana. Niću živit ni vese obiti, dok ne smaknem dušmanina moga Zrinovića, bana Vackoga, koji mi je puno dodjao, završen citat. U polemici koja se bila rasplamsala sredinom 19. stoljeća, kad su Srbi, povodeći se za fantomskim konstrukcijama i lutanjima rane slavistike Dobrovskog i Šafarika, te raspaljeni polemičkim iskazima Vuka Karadžića pokušavali, a što se proteglo do današnjih dana, prisvojiti svu štokavsku, a nekad i čakavsku pisanu kulturu hrvatskoga jezika, hrvatski su i odmjereno, no odlučno reagirali. Na primjer brat Ivana Mažuranića, Antun Mažuranić, godine 1856. u predgovoru ilirskoj čitanci piše, citat, Pervi od Srbaljah pokušao je Obradović, umro 1811. da piše, koliko je umio, narodnim hrvatskim jezikom. Od onoga doba trajala je među Srblji dugovremena borba, kako treba da se piše, no sada već napokon i oni, i to najvećma delovanjem Vuka Stefanovića, općenito priznaju načelo, da se ima pisati narodnim jezikom, tr su počeli spoznavati da je sva prava hrvatska literatura ujedno i njihova, samo što ju oni svojim imenom srpskom nazivaju, završen citat. Bogoslav je Šulek u tekstu Srbiji i Hrvati, objelodanjenom u Beogradskom listu Neven 1856. pomirljivo pokušao stišati strasti, no navevši ipak, uz primjere, da je jedino kod Hrvata štokavski jezik cvatio. Osobito bijahu Dubrovčani u srednjem vijeku gotovo jedini trgovci u Turskom carstvu, poznavajući svaki kut njegov, po imenu Paako bijahu u neprestanom odnošenju sa srpskimi vladaoci, s kojimi su bili toliko u govorah učinili i uvijek sa Srbi trgovali. Oni su dakle i Srbe i njihov jezik dobro poznavali. Da vidimo Paako kako su svoj književni jezik zvali. Evo u tu svrhu naslovah od njekoliko starih knjigah završen citat. Na slici vidimo ta dijela koje je Šulek nabrojao, gdje smo crvenom bojom označili naziv jezika u naslovima tih dijela, naziv je Hrvatski, tu je deset dijela s nazivom Hrvatski od Marka Marulića iz Splita s početka 16. stoljeća sve do Bernardina Pavlovića iz Dubrovnika iz sredine 18. stoljeća. Vratimo se na Šuleka, nastavak citata, mogao bi ih nanizati cijelu povorku od knjižnih naslova, kojih pisci življahu u raznih hrvatsko-dalmatinskih mjestih, a svi zovu jezik svoj hrvatskim, ili što im je istovjetno, slovinskim, pa nećeš naći knjige pisane glagoljicom ili latinskom abecedom, koje pisac bi bio jezik svoj srvskim prozvao. Da pače knjige pisane i tiskane takozvanom bosanskom čirilicom, zovu jezik svoj takodjer hrvatskim ili slovinskim, a ne srpskim. Pa kako bi ga i mogao bio hrvatski pisac srpskim krestiti, kad su ono doba sve do novijega vremena srbi pisali njekom smjesom od crkvenoga narječja, koju su oni srpskim ili srbičeskim jezikom zvali? U književnosti je štokavski jezik sve do ovoga vijeka samo kod Hrvata cvatio, završen citat. Te su se polemike otegle i kroz obje Jugoslavije. Pokazatelj da sve baš nije idilično bijaše polemika koja se vodila u partijskom listu Borba, 1967. A u povodu nekih struja Beogradskoga Filološkoga fakulteta da se ponovo uvede udžbenik Pavla Popovića o staroj srpskoj književnosti kao standardni sveučilišni udžbenik. Ta je polemika citirana i većinom prepričana u ratnom broju časopisa Dubrovnik iz 1992. a koji izdaje matica Hrvatska autor je teksta Vladimir Koščak, jedan od sudionika polemike. Iza pokušaja reanimacije udžbenika Pavla Popovića stajala je velikosrpska klika koja je kasnije i orkestrirala memorandum, poglavito akademik Dragolju Pavlović. U početku se činilo da se radi o nevino zbunjenom propitivanju, no vrlo je brzo postalo jasnim da je bačen probni balon za ideologiju resrbizacije. Javio se s hrvatske strane povjesničar Trpimir Macan, dokumentarno navodeći podatke iz starije povijesti o hrvatskoj etničkoj pripadnosti Dubrovnika, ovdje valja napomenuti da je znak nečeg patološkog da nekakvi povjesničari i pisci moraju dokazivati nacionalnu pripadnost. Sama je ta situacija patološka. Na to su se javili hrvatski renegati koji su postali Srbima, Petar Kolendić i Hvaranin Jorio Tadić, obojica beogradski profesori, s navodima koji su trebali pobiti Macana. Na to se žestoko obrušio sam koščak nizom citata iz literature u kojima se spominje hrvatsko ime i hrvatska identifikacija starih Dubrovčana. Nastalo je zatišje i prikupljanje snaga, a konačnu racionalnu riječ je dao beogradski profesor Miodrag Popović, 28. prosinca 1967 ugledni povjesničar srpske književnosti, stručnjak za srpsku književnost te romantizma i Vuka Karadžića, sam je Popović kasnije navukao odijum srpske javnosti, u doba Miloševićeve histerije, svojim kritičkim tekstovima o srpstvu na Kosovu. Da bi se vidjelo pripadali Dubrovačka književnost Hrvatskoj ili Srpskoj književnosti, Popović kaže da je treba usporediti s hrvatskom i srpskom književnosti 16. i 17. stoljeća, i to po jeziku, pjesničkim i stilskim svojstvima te po njezinu općem duhovnom i idejnom smjeru. Popović je korak po korak prošao te točke, citiramo prema Koščaku, časopis Dubrovnik, 1992. citat, jezik prvih dubrovačkih pjesnika, kao što je poznato, ima mnogo čakavskih osobina koje su, po svemu sudeći, dolazile iz susjedne čakavske književnosti. S druge strane, mnoga dijela, proza i kasnije pjesnička dijela, pisana su uglavnom štokavskim i jekavskim jezikom. U to vrijeme, međutim, Srbi imaju drugi književni jezik, srpsko-slovenski na kome su i u 16. i 17. vijeku napisali mnoga književna dijela. U toku 18. vijeka u jezičkom pogledu srpska književnost će se još više udaljiti od Dubrovačke. U pjesničkom i stilskom pogledu Dubrovačka književnost čini cjelinu s hrvatskom književnosti u Dalmaciji i Primorju. U hrvatskoj literaturi dominira renesansa i barok, a stara srpska književnost i ova 16. i 17. vijeka slijedi bizantinsku tradiciju i ima vlastite pjesničke i stilske odlike. U općim stilskim i jezičkim odlikama nema na primjer ništa zajedničko između senzualne poezije Šiška Menčetića iz pseudopetrarkističkog zbornika Dinka Ranine iz 1507. i Kruše Dovčeve, službe maksimu ispjevane 15. godina kasnije. Sasvim je drukčiji i tematski i idejno i poetski pristup historiji u Gundulićevu, Osmanu, od 1628. do 1638. od pristupa paezija žitiu Stevana Prvovenčanog iz 1629. Kakve sličnosti ima između komedija Marina Držića i naše pravoslavne, srpsko-slovenske retorike, završen citat. Zaključak Popovića glasi, kao što se vidi, Dubrovačka književnost 16. i 17. vijeka po jezičkim, pjesničkim i idejnim svojstvenostima uklapa se u hrvatsku književnost i čini njen sastavni dio. Zato je prirodno što je nova hrvatska književnost spontano pošla za njom i što srpski pisci 18. vijeka nisu imali nikakve veze s Dubrovačkom književnošću, završen citat. U pojedinom jeziku neka strana riječ može se udomačiti i postati dio jezičnog standarda toga jezika. Ovdje vidimo ilustrirani prikaz sustava hrvatskoga jezika. On se temelji na starocrkveno i latinskom. Osim toga i na trima klasicima iz organskih dijalekata, čakavskim, kajkavskim i štokavskim klasicima, to su ova tri crvena kružića. Na hrvatski jezik utječe i strana književnost, svjetski klasici koji su i danas u lektiri u školama, a taj kružić simbolizira ulaz tuđica koje s vremenom postaju dio hrvatskoga leksika. Tu treba razlikovati podrijetlo riječite je li ona ili nije dio standardnog jezika. Tu se vide i mjesni govori i interdijalekti, koji mogu utjecati na klasike u organskim dijalektima pa mogu s vremenom doći i u standardni jezik. Vratimo se na 19. stoljeće. Prije svega, nije postojao prekidu u leksiku ili ti rječniku hrvatskog jezika u 19. stoljeću. To se vidi iz rezultata austrijskih službi koje su pokušavale utvrditi političku komponentu ilirskog ili narodnog preporoda. O tome nas je izvijestio Radoslav Katičić u svojoj knjizi Hrvatski jezik iz 2013. Balkanska komisija Austrijske akademije znanosti analizirala je dvije političke brošure ilirskog pokreta iz prve polovice 40. godina 19. stoljeća, prije sloma revolucije i sloma ilirskog pokreta 1849. Izvukla je 322 riječi koje se odnose na vlast i državu. Utvrdila je da se 252 riječi ili 78% riječi odnosi na tradicionalni hrvatski leksik, a za 72 riječi se nije našla starija potvrda. Od tih 72 riječi za koje se nije našla starija potvrda, bili su brojni latinski i grčki europeizmi, na primjer diploma, instalacija, literatura i tako dalje. Samo 10 riječi ili 3,1% od 322 riječi se danas ne bi mogle razumjeti ili se ne bi danas prepoznale. To svjedoči da je ilirski preporod bio temeljen na hrvatskoj književnoj baštini, da je bio dio hrvatskog književnog kontinuiteta i da nije bio puristički, jer je imao latinizme i grecizme. Ovaj problem koji se tiče hrvatskog jezika i srpskog jezika nije bezazlen. Uslijed pogriješne pretpostavke da su ta dva različita jezika isti jezik, i povješne pretpostavke da su Hrvati i Srbi jedan dvoplemeni narod s različitim imenima, pojavila se kontroverzna jugoslavenska ideologija. To je bila ideja Hrvata iz Habsburške monarhije uz podršku katoličke crkve, a čak, ponekad, i Crnogoraca, uz dio Srba u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Kasnije je, u 20. stoljeću, došlo do pojačavanja napetosti i izbijanja nasilja u Prvoj Jugoslaviji, koja je nastala 1918. zatim u Drugom svjetskom ratu i tijekom raspada Jugoslavije u Domovinskom ratu u Hrvatskoj 90. kao i u ratu u Bosni i Hercegovini. Ovu hrvatsku jugoslavensku ideologiju treba razlikovati od velikosrpske ideologije koja je nastala u 19. stoljeću. U obi Jugoslavije pitanje hrvatskog jezika i srpskog jezika izazivalo je trajne napetosti, a takvo se stanje održalo i nakon što su Srbija i Hrvatska postale neovisne države. Uspoređujući hrvatski i srpski jezik, usporedit ćemo američki engleski i britanski engleski te hindi surdskim. Za analizu ćemo koristiti ovih pet kriterija. Pomoću ovih kriterija analizirat ćemo jesu li američki engleski i britanski engleski isti jezik, kao i jesu li hindi i urdu isti jezik. Okviris tri različite boje znače usporedbu jezičnih parova, prva dva para su hrvatski i srpski, druga dva para su američki i britanski jezik. A treća dva para su hindi i urdu. U videu ćemo prikazati povijesni razvoj hrvatskog jezika i povijesni razvoj srpskog jezika. Standardni policentrični jezici, poput engleskog, francuskog, njemačkog, španjolskog i tako dalje, zadovoljavaju pet kriterija. Prvo, govornici se razumiju, to jest postoji komunikacijsko zajedništvo. Drugo, jezik ima isti naziv kroz povijest koji su autori koristili na tom jeziku. Treće, jezik se temelji na istom pisanom korpusu. Četvrto, jezik ima istu kulturno-komunikacijsku zajednicu kroz povijest i svijest govornika da govore istim nacionalnim jezikom, skraćeno, istu kulturno-identitetsku zajednicu. Peto, oni su u biti standardizirani na istom mjestu i u isto vrijeme. U novim jezikoslovnim obledima hrvatski jezikoslovac Radoslav Katičić dao je tri kriterija za razlikovanje bliskih jezika, genetsko-rodoslovni, tipološko-strukturni i vrijednosni. No, budući da je vrijednosni kriterij bilo teško detaljnije odrediti, ponekad je kritiziran kao dosta nejasan. Za vrijednostni kriterij bilo bi preciznije reći kulturno-identitetski ili etničko-kulturni, a što je jedna od dimenzija sociolingvističkoga kriterija kojeg je uporabio Dalibor Brozović 1996. Na ovoj slici možemo vidjeti dijalektalnu distribuciju hrvatskih narječja prije osmanske okupacije hrvatskog i bosanskog teritorija zapadno od rijeke Drine. Hrvatski je u razdoblju do 15. i 16. stoljeća skup dijalekata Kajkavskog, to je ovo ljubičasto područje na sjeveru, Čakavskog, to je ovo tamno plavo područje u blizini Jadranskog mora, dok je zapadno štokavsko ovo je plavo područje ili ono izvedeno iz zapadno štokavsko koje je na ovoj slici predstavljeno kao zelena površina. Srpski jezikoslovac Pavle Ivić dao je sličnu dijalektalnu razdiobu u kojoj možemo vidjeti istočno štokavsko i zapadno štokavsko. Zone 3 i 4 pripadaju zapadno štokavskom narječju, zone 5 i 6 su istočno štokavske, i, iako se koristi drugačijom terminologijom, u Ivićevoj je klasifikaciji sedmo područje prototorlačko. Na ovoj slici je crveno područje istočno štokavsko, a smeđe područje torlačko narečije što su srpski dijalekti. Osmanska okupacija ili osvajanje poremetili su ovu dijalektalnu razdiobu. Za potrebe ovog videa možemo dati sljedeću kratku i približnu sliku razdiobe dijalekata nakon među prožimanja i stabilizacije u razdoblju od početka 16. stoljeća do kraja 18. stoljeća, kada je većina dijalekata, općenito, strukturno stabilizirana pri zadržavajući svoja predosmanska dijalekatska obilježja iako je to naravno ne prestani kontinuirani proces uzmemo li u obzir sve izoglose i strukturne pokazatelje štokavski se dijeli u dvije skupine staroštokavsku i novu ili novoštokavsku koje u slučaju etnički pomiješanih dijalekata održavaju njihovo zapadno ili istočno podrijetlo to su moderni štokavski govori treba dodati da u nekoliko slučajeva u nekim od ovih dijalekata postoje malobrojni govornici drugih narodnostnih grupa, ali to ne mijenja opću sliku. U prvoj skupini imamo staru štokavsku skupinu koju čine slavonska, koja je uglavnom ikavska i pripada Hrvatima, stari zapadnoštokavski ekavski pripada Bošnjacima i Hrvatima, stari štokavski ekavski pripada Srbima, stari istočnoštokavski ekavski pripada crnogorcima, srbima i bošnjacima. Druga je skupina Novoštokavska, Novoštokavsko i kavska, pripada Hrvatima i Bošnjacima, Novoštokavsko je kavski, pripada Srbima, i Novoštokavsko je kavski, a pripada Srbima, Snogorcima, Hrvatima i Bošnjacima. Ili, u slučaju kada su hrvatski dubrovački i bokokotorski dijalekti u međusobnom dodiru sa srpskim i crnogorskim novoštokavskim istočnog podrijetla, ovo područje na slici. Dijalektološki, Dalibor je Brozović 2005. koristeći instrumentari tipološke lingvistike, u tekstu o prozodiskome sustavu cavtatskog govora, ustanovio sljedeće, citat, Dubrovački je dijalekt, ili, sinkroninski točnije, Dubrovački podijalekt Novoštokavskog i Ekavskog dijalekta, zanimljiv i sa stanovišta genetske lingvistike. Zapravo, njegovi su odnosi s drugim jekavskim dijalektima vrlo složeni, to jest sa sjeverozapadnim i jugoistočnim poddijalektom Novoštokavskog i Ekavskog dijalekta, takozvanog istočnohercegovačkog. Ako uzmemo 11 izoglosa koje je odabrao Pavle Ivić kao osnovu za definiranje sjeverno u odnosu na jugoistočni poddijalekt i nadopunimo ih s 13 izoglosa istoga tipa, uglavnom prozodiskoga i nužnoga za usporedbu obaju poddijalekata sjekavsko-ščakavskim dijalektom, vidjet ćemo da Dubrovačko područje dijeli većinu od 24 izoglose sjekavsko-ščakavskim dijalektom, znatan broj sa sjeverozapadnim poddijalektom, Većina njih je zajednička s jekavsko-ščakavskim, a najmanji broj s jugoistočnim poddijalektom, među kojima su samo dvije specifične, dok ostale dijeli s jednim od dvaju prethodnih idioma, kraj citata. Ta tri idioma nisu jedini partneri Dubrovačkoga dijalekta. Neke izoglose, često uobičajene u jekavsko-ščakavskome dijalektu, povezuju Dubrovnik i s čakavskim dijalektima, to jest južno-čakavskim, ikavsko-čakavskim i dijalektom lastova, ikavsko-čakavskim. Međutim, ne bavimo se genetskim odnosima Dubrovačkoga područja s njegovim izravnim ili neizravnim susjedima. Dovoljno je reći da su mišljenja određenih hrvatskih i srpskih dijalektologa, posebice u prošlosti, danas prevladana. Oni su mislili, zbog raznih razloga, da je izvorni Dubrovački dijalekt bio čakavski i rikavski. Danas je sigurno da je dubrovački dijalekt uvijek bio zapadnoštokavski, jekavski od samoga početka, na specifičan način blizak zapadnoštokavskim dijalektima u istočnoj Bosni, u dolini središnje i donje neretve i na makarskoj obali te da je također imao posebne odnose s bližim čakavskim i istočnoštokavskim dijalektima, kraj citata. Time je pokazana genetska pripadnost dubrovačkog dijalekta zapadnoj štokavštini. U citiranom dijelu Brozović rabi termin jekavsko-ščakavski za staroštokavsko-jekavski ili istočno-bosanski, te jugoistočni za istočno-hercegovački. U slučaju Dubrovnika treba spomenuti dvije stvari. U pjesništvu je jezik Dubrovačke renesansne književnosti uglavnom bio štokavsko-čakavska mješavina, zatim je od 17. stoljeća nadalje, osobito u prozi, ovo regionalno hrvatsko narječje uglavnom napuštalo svoje čakavske značajke u pisanom korpusu, postajući sve vidljivije zapadnoštokavsko-jekavski pisani jezik. Drugi hrvatski štokavski jekavski dijalekt, kojim su pisali, dijelom, franjevački autori u srednjoj i istočnoj Bosni i koji je sačuvan u brojnim liturgijskim dijelima od početka 17. do kraja 18. stoljeća a govorili su ga i bosanski muslimani nikada se nije miješao s čakavskim iako su mu neke strukturne značajke imale prilično jaku sličnost s čakavskim što je mnoge filologe dovelo do pogrešnog zaključka da su čakavske oaze bile rasprostranjene čak do drine u poglavlju jezik kao kao društvena stvarnost katičićeve knjige na 47. i 48. stranici, za zapadno njemačke jezike imamo različit broj jezika ako se primjenjuju različiti kriteriji, dva jezika ako ih gledamo genetski, gornjo njemački i donjo njemački, četiri jezika ako ih promatramo tipološko strukturno, nizozemski, gornjo i donjo njemački, jidiš, i tri jezika, nizozemski, njemački i jidiš, ako ih klasificiramo prema kulturno-identitetskom kriteriju. U ovom videu, prihvaćajući Katičićeve kriterije za klasifikaciju jezika, dalje nabrajamo i analiziramo aspekte Katičićeva vrijednostnog ili, bolje, kulturno-identitetskog kriterija. Pokazat ćemo kako se različiti dijelovi koji opisuju i strukturiraju kulturno-identitetski kriteriji, mogu biti predstavljeni široj publici. Kriterij međusobne razumljivosti nije toliko relevantan jer se međusobna razumljivost može promijeniti zbog intervencija u standardne jezike. Također se međusobna razumljivost ne može preslikati u prošlost u hrvatskom i srpskom slučaju, budući da se srpska književnost prije 19. stoljeća ne može osim u iznimcima razumjeti ni sa znanjem hrvatskog ni sa znanjem srpskog standardnog jezika, dok se hrvatska književnost može razumjeti. Dakle, ovaj kriterij je obojen crvenom bojom. Neki od primjera proizvojnosti i inzistiranja na razumljivosti su turski i grečki jezici 20. stoljeća. Naime, jezičnom revolucijom Kemal Paše Turka, osmanski je turski, uvelike arabiziran i perzijaniziran u vokabularu, tijekom 20. godina 20. stoljeća doživio je snažnu turkifikaciju u leksikonu i dijelom gramatici, pa su turski tekstovi i do 40. godina 20. stoljeća teško razumljivi i često prevođeni na moderni turski koncem 20. stoljeća. Iako nitko ne dovodi u pitanje da se radi o jednom, turskom jeziku koji služi jednoj, turskoj kulturnoj jezičnoj zajednici. Drugi je primjerno vogrčki, koji je postao službenim tek u osmom desetljeću 20. stoljeća, dok su prijašnji oblici grčkoga tek više ili manje razumljivi modernim grecima. U ovom slučaju srpski bi mogao imati neke paralele s turskim, budući da je prošao kroz više faza gramatike, riječnika i razumljivosti, poput rusko-crkveno-slavenskoga, slavenospskoga i, konačno, modernoga srpskoga u stilizaciji Vuka Karadžića, dok je hrvatska situacija posve drugačija, jer moderni hrvatski jezični standard leži na skoro u potpunosti razumljivim tekstovima unatrag skoro šest stoljeća. Hrvatski i srpski jezik u osnovi su međusobno razumljivi jezici, poput Hindija i Urdua. Stoga prema ovom kriteriju možemo staviti pozitivnu ocjenu. Broj ili postotak razlika između suvremenog standarda hrvatskoga jezika i modernog standarda srpskog jezika nije nešto odlučujuće, niti važno, bitna je jezična individualiziranost, kulturni identitet, kontinuitet i povijesnost, pjesnički rečeno, geni jezika. Iako se suvremeni lingvisti općenito ne bave takvim temama, u posljednjih nekoliko desetljeća bilo je nekoliko kvantitativnih rašlana, uglavnom na diplomskoj razini studija i na temelju korpusa suvremenog jezika. Imajući na umu da postotke bilo čega treba uzeti u obzir u tom surjeću, na primjer, genetski, razlika između čimpanziji i modernog čovjeka u njihovim genomima je 1,2% pa su tako čimpanze i ljudi 98,8% genetski identični. Studija na diplomskom studiju provedena 2013. metodama kvantitativne matematičke lingvistike dala je sljedeće rezultate. Uzorak korpusa ima 787.278 pojavnica i pokazuje razliku od 16% dok uzorak tekstova ima 3437 pojavnica i pokazuje razliku od 12%. S obzirom na to, ali i s obzirom na činjenicu da razlike na razini sintakse, naglasne razlike i frazeologija nisu uključene u analizu, treba pretpostaviti da su razlike vjerojatno oko 20%. Na temelju ove analize otkriveno je nešto više od 50% razlika na morfološkoj razini, a sljedeće najbrojnije su leksičke s 30%. Razlike su najmanje za fonologiju s oko 8% i u tvorbi riječi s oko 6%. Sintaktičke i pravopisne razlike nisu analizirane. Američki engleski i britanski engleski kao varijante engleskog jezika međusobno su razumljivi, pa možemo ovdje staviti pozitivnu ocjenu. Za hrvatski i srpski jezik nikada nije postojala zajednička jezična kultura ni baština. Sličnost sa slučajem Hindija i Urdua odnosi se na dijalektalnu osnovu standardnih jezika, u slučaju indopakistanskih jezika to je bio kariboli dijalekt, u slučaju hrvatskog, bošnjačkoga i srpskog jezika to je bio novoštokavski dijalekt ali to je dijalekatska osnova, a ne sav standardni jezik sa svom raznolikošću funkcionalnih stilova, gramatikom, riječnikom i tako dalje. Osim toga, samo hrvatski i mačakavski, štokavski i kajkavski kao sustavna riječja, srpski i bošnjački jezik nemaju te dijalekte. Postoji međusobna razumljivost, te temeljni dio gramatike i riječnika, samo, nikada nije postojao jedan jezik, srpskohrvatski ili hrvatsko-spski, koji je navodno nekad postojao kao moderni standardni jezik ili se raspao. Kad imate jezične korpuse pisanih tekstova starih tisuću godina, a oni nepogriješivo pripadaju ili hrvatskom ili srpskom jeziku, ili u slučaju bošnjačkoga, 500 godina, onda nikada niste imali jedan jezik. Iako ćemo kasnije navesti dijalekatske razlike i ilustrirati dinamiku odnosa dijalekt standardni jezik nizom primjera, možda je dobro citirati hrvatskog lingvista Matasovića o usporedbi hinskog i urtskog, te srpskog i hrvatskoga slučaja, koji eksplicite iznosi mišljenje da su razglabanja o tim pitanjima zastarjela i neprimjerena modernomu dobu, citat. Najveća je razlika između hinsko situacije, s jedne strane, i hrvatsko-srpske, s druge strane, u povijesti odnosa između tih idioma i identiteta zajednica koja se njima služe. Danas možemo smatrati urdski bitnim elementom pakistanskog identiteta, baš kao što je i hinski bitan dio indijskog identiteta, ali u prošlosti nije bilo tako, i indijska i pakistanska nacija nove su tvorevine, u osnovi rezultat 200 godina britanskoga kolonijalizma i podjele pod kontinenta nakon prestanka kolonijalne vlasti. Ključna je razlika u odnosu spram hrvatsko-srpske situacije u tome što Hrvati i Srbi nisu nove nacije kao Indici i Pakistanci. Ni to nije aksiomatska tvrdnja ili očigledna činjenica već znanstvena hipoteza koja podliježe empirijskoj provjeri. U hrvatskom se slučaju također može ustvrditi da je standardizacija započela na prijelazu 16. u 17. stoljeće na temelju čakavskoga narečja sa štokavskim primjesama, prije svega u dijelu Bartola Kašića, ali da su poslije posve prevladali štokavski utjecaji. Pri tom se nije radilo o izgradnji različitih standardnih jezika, već o preoblikovanju nastajućega hrvatskoga standarda. Kontinuitet standardnog jezika uvijek proizlazi iz kontinuiteta kulturne i komunikacijske zajednice kojoj on služi. Zbog toga Radoslav Katičić s pravom naglašava da treba govoriti o štokavskoj stilizaciji hrvatskoga jezika, a ne o štokavskoj dijalekatskoj osnovici za sadašnjost hrvatskoga standarda njegova štokavska osnovica nije osobito bitna ona objašnjava zašto je hrvatski standard toliko sličan srpskomu i bošnjačkome i crnogorskome ali nešto on jest a osobito koju je ulogu odigrao u izgradnji hrvatske nacije i njezine kulturne baštine što više, naglašavanje dijalekatne osnovice standardnog jezika može stvoriti pogrešnu predođbu da govornici suvremenih novoštokavskih dijalekata samim time govore standardnim jezikom, kao što svaki standardolog zna. Standardni jezik nikomu nije materinskim, on se uvijek mora naučiti u školi. Ponovno pomaže usporedba s drugim standardnim jezicima suvremene Europe i svijeta. Nitko ne osporava da je suvremeni francuski standardni jezik nastao na temelju dijalekta Ide France, pokrajine u kojoj se nalazi Paris, ali to se danas u prikazima francuskoga standarda uopće više ne smatra relevantnim, upravo kao što za standardni nizozemski nije osobito relevantno da je nastao na temelju dijalekta pokrajine Holandije. Koga od suvremenih autora koji pišu o njemačkom standardu uopće zanima na temelju kojeg je visoko njemačkog dijalekta nastao Luterov prijevod Biblije? To je pitanje zanimljivo samo povijesno, a ne i sinkroniski. Samo se u slučaju hrvatskoga i drugih standardnih jezika oblikovanih na temelju novoštokavskoga dijalekta ističe njihova dijalekatna osnovica. Nadam se da je došlo vrijeme da se u određivanju identiteta hrvatskoga standardnog jezika primijene isti kriteriji kao i oni koji vrijede za druge europske jezike. Kraj citata. Jezici se mogu razmatrati kao sustavi dijalekata i kao standardni jezici, starijim nazivom književni jezici, ako imaju pisanu kulturu. Bošnjački, crnogorski, Hrvatski i srpski jezik tipološki su i strukturno različiti kao sustavi dijalekata, ali se u manjoj mjeri to odnosi na dijalekatsku osnovicu standardnih jezika. Treba razlikovati sustav narječja i govora, te nacionalni standardni jezik. To se ovdje može vidjeti za hrvatski jezik. Hrvatski, crnogorski, srpski i bošnjački tipološki su i strukturno potpuno različiti kao sustavi, Napose ako se promatra koje dijalekte i govore uključuju, kao standardni jezici tipološki strukturno su također različiti, ali u manjoj mjeri, budući da im je dijalektalna osnovica novoštokavska, pa stoga slijedi bliskost u gramatičkom opisu. No, ni ovaj opis nije identičan za ove jezike, budući da je hrvatski jezik, osobito na području pravopisa ili ortoepije, morfologije, tvorbe riječi, vokabulara, frazeologije, sintakse i stilistike, izrastao iz zapadnih novoštokavskih dijalekata interferirajući s čakavskim i kajkavskim, hrvatski jezik je unutar zapadnog civilizacijskog kruga. Profilirao svoj zasebni gramatički opis, koji su dijelomično poremetili hrvatski mladogramatičari ili hrvatski vukovci, ali su njihova gramatička. Normativna rješenja samo dijelomično prihvaćena, i to na crti povijesnog razvoja hrvatskog jezika, dok se srpski jezik temelji na istočnim novoštokarskim govorima, s manjim utjecajem torlačkog u standardnom jeziku. Opis gramatičkih razlika tih dvaju jezika bio je popularan u vrijeme jasnijeg razlikovanja hrvatskog i srpskog jezika, kao i borbe za međunarodno priznanje jezika, na primjer u Guberininoj i Krstićevoj knjizi Razlike između hrvatskog i srpskog književnog jezika, iz 1940. u tekstu Dalibora Brozovića, Gramatičke značajke hrvatskoga jezika iz 1996. a s velikospskog motrišta u Piperovoj knjizi južnoslovenski jezici, gramatičke strukture i funkcije iz 2009. no s vremenom je ta tema nestala ili nestaje iz gramatikologije tih jezika. Hrvatski jezik, kao sustavna riječja, tvore kajkavski, čakavski i zapadnoštokavski govori, srpski jezik čine istočni štokavski i torlački, Bošnjački jezik uglavnom zapadno štokavski i u nekoj mjeri istočno štokavski. Standardizacija hrvatskog jezika dogodila se unutar zapadne kulturne zone i pod utjecajem gramatikologije latinskog jezika, što svjedoči i prva hrvatska gramatika iz 1604. nastala pod snažnim utjecajem latinskoga jezika, a petojezični riječnik hrvatskog jezika iz 1595. imao je latinske riječi u prvom stupcu. Na ovoj slici možemo vidjeti hrvatski jezični sustav s naznačenim utjecajem latinskog jezika. Oni koji pokušavaju primijeniti društveno-jezičnu teoriju pluricentričnih ili policentričnih jezika na ove jezike ne uspijevaju, jer nije ispunjeno pet navedenih kriterija. Prije svega, već smo vidjeli da se govornici srpskog i hrvatskog jezika razumiju, pa postoji pozitivna ocjena, kao i za govornike engleskog jezika, a isto vrijedi i za govornike hindi i urdu jezika. To bismo, uz neke iznimke, mogli nazvati i komunikacijskim kriterijem. Drugo, da bi jezik bio policentričan morate imati isto ime. Povjesno gledano, hrvatski se nazivao uglavnom hrvatskim, ilirskim i slovinskim, plus regionalni nazivi poput slavonskog, dubrovačkog, bosanskog, dalmatinskog. Nasuprot tomu, srpski se jezik nazivao srpski, slavenski, slavenosrpski i srpskoslavenski. U srpskom slučaju postoji nekoliko primjera gdje se jezik naziva ilirskim, a u crkvenoslavenskom obliku iliričeski, no to je bilo nekoliko dijela s kraja 17. i početka 18. stoljeća pod utjecajem kulturne politike bečkih kancelarija i vlasti a ti su nazivi ubrzo nestali iz prakse srpskoga jezika kao nametnuto i strano nazivlje to očito nije slučaj s varijantama engleskog njemačkog francuskog citirajmo istaknutog povjesničara srpskog jezika aleksandra mladenovića naziv srpski jezik koji bi se terminološki odnosio ili na narodni jezik ili na književni jezik srba pojavljuje se u srpskoj baštini sudeći prema našoj sadašnjoj rečničkoj građi, dosta kasno, tek s kraja 17. veka. Pronađena je samo jedna starija izolirana potvrda tog imena iz 1374. u značenju Srpski crkveni i književni jezik. U mjeri u koje su predci današnjih Srba trebali imenovati svoj književni jezik, rabili su naziv slavenski u duhu crkveno-slavenske tradicije. Prema ovom kriteriju, dvije varijante engleskog jezika dobit će pozitivnu ocjenu jer postoji zajednički naziv engleski, a za hrvatski i srpski stavit ćemo negativnu ocjenu za ovaj kriterij jer kako smo vidjeli, ne postoji zajednički naziv za hrvatski i srpski. Hindi i Urdu potječu iz Indije, čiji su neki dijelovi povijesno povezani s imenom Hindustan. Za urdski i Hindski, Britanska je uprava promicala ime Hindustani, ali ono nikada nije zaživjelo među izvornim govornicima kao dominantno ime za književni jezik, niti je to dio njihove kulturno-povijesne tradicije. Od 13. do 18. stoljeća popularna imena Hindustani, Hindi, Hindavi su se koristila u svakodnevnom govoru, ali ne postoji knjiga ili veći tekst u kojem bi se jezik sustavno nazivao Hindustanski ili bilo kojim zajedničkim nazivom za muslimanske i hinduističke pisce, na kojem god pismu pisali i koji god rječnik i gramatički sustav koristili kao i u hrvatskom i srpskom slučaju, kao književni i pisani jezik u predstandardnom razdoblju, jezik temeljen na kariboli dijalektu nije imao zajednički naziv ni za muslimansku ni za hinduističku etničko-kulturnu zajednicu. Jedina važna razlika je u tome što se u narodnom jeziku koristio naziv Hindavi i Hindustani, a ponekad i Kariboli, dok u slučaju hrvatskog i srpskog ni to nije bio slučaj, jer se štokavski kao koncept pojavio tek sredinom 19. stoljeća i poslije. Dakle, kao autoreferencija za jezik u pisanim dijelima samih autora, muslimana i hindusa, ne postoji zajednički krovni koncept. Stoga se može postaviti upitnik za zajednički izraz u hinskom i urskom slučaju. Kroz stoljeće ne postoji zajednički naziv za hrvatski jezik i za srpski jezik, niti postoji zajednički naziv koji bi i Srbi i Hrvati bili spremni prihvatiti. Dakle, ovdje stavljamo negativnu ocjenu jer ne postoji zajednički naziv, to jest ime. U govoru i tekstu, tijekom standardizacije hrvatskog i srpskog jezika u 19. stoljeću, ti su se jezici nazivali i tradicionalnim prednacionalnim i nacionalnim imenima, ilirski, hrvatski, srpski, te dvojmenima, hrvatski ili srpski, srpsko-hvatski, hrvatsko a koji potječe od ideologa rane slavistike, što su prihvatile razne europske filologije, njemačka, talijanska, britanska, ruska, francuska i inzistirale na njima u natoč činjenici da ovo dvojmeno ime nije prihvaćeno u srpskoj filologiji sve do 1918. godine, a u hrvatskom slučaju vrlo rijetko uz malobrojne iznimke među filolozima Srpsko-Hrvatske orijentacije, dok među književnicima, povjesničarima, novinarima, znanstvenicima, kod većine jezikoslovaca i kod raznih drugih kulturnih djelatnika, nikada. Kasnije ćemo se vratiti na nazive jezika. Idemo sada na treći kriterij. Da biste imali policentrični jezik morate imati isti književni korpus, barem na početku i za veći dio pisane povijesti. Njemački i nizozemski imaju zajedničke tekstove od početka, na primjer u 12. i 13. stoljeću, ali to je zanemariv dio njihova zajedničkog korpusa. U slučaju hrvatskog, srpskog i bošnjačkog jezika, Zajednička bi mogla biti povelja Kulina Bana iz 1189. godine i manji broj kratkih čiriličnih tekstova Dubrovačke slavenske kancelarije koje spominje hrvatski jezikoslovac Mario Grčević, postojeći od 13. do 15. stoljeća, a što je opet zanemariv dio ukupnog korpusa. Zajednički bi mogli biti ne samo dio tekstova iz Dubrovačkog ureda, već i dio povelja i pisama stare bosanske države. A nakon njenog raspada dio prepiske osmanskih lokalnih vladara i vojnih zapovjednika s dubrovačkim dužnosnicima i s nekim kršćanskim vojnim zapovjednicima od 15. do 18. stoljeća. Ovaj dio čiriličnog materijala još nije sustavno proučavan ni znanstveno analiziran na odgovarajući način, a manji dio, koji je solidno opisan i objavljen, često se pogrešno atribuira zbog zbrke oko naziva jezika kako je primijetio jezikoslovac Grčević, kao i zbog zabluda rane slavistike. Po inerciji su hrvatski filolozi često prihvaćali atribuciju da većina tih pisama i povelja to Bože pripada srpskom korpusu, a zbog usredotočenosti na daleko obsežniju glagoljsku i latiničnu hrvatsku pismenost, zanemarili su i propustili adekvatno raščlaniti i opisati ovaj mali ali važan dio hrvatske pisane kulture. Kvantitativno, to je manje od jednog promila hrvatske predrenesansne pisane kulture, iako nije beznačajno za proučavanje povijesnih promjena u morfologiji i grafematici. To se stanje tekar nedavno, ali polako i nedovoljno, počinje ispravljati. U slučaju engleskog jezika, postoji ogroman zadnički korpus američkog i britanskog engleskog Beowulf-Pierce Pluman, tekstovi iz Čanserija, Čosera, Šekspira, Loka, Gibona, Huma, Bajrona, Dickensa, Melvila, Kica, Vitmena, Lorenza, Foknera. U srpskom slučaju to su Sveti Sava, Dušanov zakonik, Stefan Lazarević, Dositej Obradović, Vuk Karadžić, Laza Lazarević, a u hrvatskom Bašćanska ploča. Hrvojev misal, vatikanski hrvatski molitvenik, Bartol Kašić, Ivan Gundulić, Ivan Mažuranić. Imamo dva jezična korpusa koji se ne preklapaju niti miješaju. Razlikuju se gotovo 100%, što nije slučaj s britanskom i američkom varijantom engleskog jezika. Do suvremenog razdoblja nije bilo zajedništva u komunikaciji između hrvatskog i srpskog jezika ni u liturgijskoj književnosti, ni u beletristici, ni u riječnicima, ni u školovanju. Kako srpski jezik ne uključuje Bartola Kašića, Ivana Belostenca, Ivana Mažuranića, Augusta Šenou, Antu Kovačića, Miroslava Krležu, tako prema istom načelu, Hrvatski korpus ne uključuje Lazu Lazarevića, Lazu Kostića, Stojana Novakovića, Stevana Sremca, Miloša Crnjanskog. Ovdje američka i britanska verzija engleskog jezika dobivaju pozitivnu ocjenu prema trećem kriteriju, dok hrvatska i srpska imaju negativnu ocjenu. Za hinski i urdski postoji nekoliko uobičajenih imena u predstandardnom razdoblju među značajnim govornicima, te nekoliko imena, hindavski, hindustanski, kariboli, među indijskim muslimanskim i hinduističkim autorima. Ali te zapise još uvijek nije moguće sa sigurnošću, za razliku od hrvatskih i srpskih, upisati u književni korpus hinskog ili urskog, osim po načinu pisanja, a tu ćemo staviti znak pitanja, budući da stariji pisani korpus urdskog i hinskog nije, bezrazumne sumnje, jasno kanoniziran prema običajima zapadne ili europske filologije. Četvrto, da biste imali policentrični jezik, morate imati istu jezično-kulturnu zajednicu govornika koji ne samo da razumiju druge skupine, već s njima tvore kulturno povijesno jedinstvo. Hrvatski govornici nisu pripadali Srpskoj ni bošnjačkoj etničkoj, kulturnoj i povijesno jezičnoj zajednici. Srbi ne čine takvu zajednicu s drugima kao ni bošnjaci. Sjetimo se podjele Rimskog carstva u četvrtom stoljeću, crkvenog raskola u 11. stoljeću i činjenice da Srbi i Hrvati s obje strane rijeke Drine nikada nisu živjeli u zajedničkoj državi prije 1918. godine i da nije bilo velikih kulturnih kontakta do 19. stoljeća. Stoga Hrvatski i Srpski dobivaju negativnu ocjenu za ovaj kriterij. S druge strane, ako poznajemo kulturnu povijest Sjedinjenih američkih država i Velike Britanije, njihovom jeziku možemo dati pozitivnu ocjenu za ovaj kriterij. Slično bi bilo i s njemačkim jezikom u Austriji i Njemačkoj, za koje postoji naslijeđe zajedničkog života u Svetom Rimskom carstvu, a i zbog zajedničkog Luterova prijevoda Biblije. Biblija na njemačkom jeziku dio je katoličke i protestantske zajedničke književnojezične povijesti. Među Slovencima je Primož Trubar, koji je prepoznao posebnost hrvatskog jezika. U 16. stoljeću preveo Bibliju na slovenski jezik, a ona je postala osnova slovenskog književnog jezika. Otac hrvatske filologije, Bartol Kašić, počeo je prevoditi novi zavjet na hrvatski jezik štokavske stilizacije Dubrovačkoga tipa 1625. godine, a od 1626. godine naređeno mu je da prevede cijelu Bibliju. 1636. cijeli je prijevod dostavljen Rimu na odobrenje, ali su se pojavile poteškoće jer se jedna ideološka skupina protivila prijevodu na narodni jezik. Konačno, prijevod je bio zabranjen. S obzirom na činjenicu da su prijevodi svetog pisma na narodni jezik u mnogih naroda imali presudnu ulogu u usmjeravanju jezične standardizacije, zabrana Kašićeva prijevoda Biblije nanijela je veliku štetu kasnijem razvoju hrvatskog književnog jezika. Prema sačuvanim rukopisima i s detaljnim stručnim komentarima, ovaj je prijevod objavljen 2000. godine. Možemo uzeti u obzir sljedeće brojke, Najistaknutiji engleski prijevod Biblije, verzija kralja Jamesa ili autorizirana verzija, koja je snažno utjecala na oblik engleskog jezika, objavljena je 1611. samo dva desetljeća prije Kašićeva prijevoda. Ova riznica engleskog jezika ima 12.143 različite riječi, a izvorno, Biblija ima 8674 različitih hebrejskih riječi i 5623 grčkih riječi. Kašićev prijevod, koji nije sačuvan u cijelosti jer nedostaju dijelovi starog zavjeta, broji oko 20.000 različitih riječi, što je više od engleske autorizirane verzije, kao i od izvornika. Sve to pokazuje jezičnu inventivnost i stvaralačku raskoš oca hrvatskoga jezikoslovlja. Najobjavljivanije Kašićevo dijelo je ritual rimski, koji se do 19. stoljeća koristio u raznim izdanjima u svim hrvatskim biskupijama i nadbiskupijama osim u Zagrebu, a od tada je ostao službena liturgijska knjiga do 1929. godine. Tako je ovaj prvi prijevod obreda na jedan živi jezik zasigurno snažno pridonio afirmaciji hrvatskoga književnog jezika. Tijekom rasprave 1987. profesor Vladimir Horvat predao je Kašićev ritual rimski srpskom jezikoslovcu Miroslavu Pantiću na što je Pantić rekao, pa to je zapravo današnji hrvatski književni jezik, pa što ste onda vi Hrvati dobili od Vuka Karadžića, Horvat je odgovorio, hvala, Hrvati nisu dobili ništa od Vuka. No 1987. godine dokazao sam da je Vuk svoj srpski riječnik napisao uz pomoć hrvatskih riječnika koje mu je posudio jedne kopitar. Kopitar je te riječnike dobio od zagrebačkog biskupa Maksimilijana Vrhovca. Književni jezik Bartola Kašića u prijevodu Biblije i u ritualu rimskom, blizak modernom u hrvatskom jeziku, već je bio formiran u prvoj polovici 17. stoljeća, što je početak sustavne standardizacije. To su primijetili filolozi poput Stjepana Krasića, koji je u knjizi počelo je u Rimu dao prikaz početka eksplicitne standardizacije hrvatskoga jezika kod Srba će pothvat prevođenja vjerskih knjiga na govorni jezik pričekati do prve polovice 19. stoljeća. Srbi u 19. stoljeću nisu olako prihvatili ni Karadžićev književnojezični tip u prijevodu Biblije, a osobito mu se protivila Srpska pravoslavna crkva. U 21. stoljeću književni jezik Bartola Kašića Srbi ne smatraju svojim, dok im moderni književni jezični tip započinje s Karadžićem u 19. stoljeću. Kašićev prijevod Biblije Hrvati i smatraju svojim o čemu svjedoči njegov moderni pretisak iz 2000. godine. Ove činjenice govore da nema jezično-kulturnog jedinstva između hrvatskog i srpskog, iako je jezik Bartola Kašića po kriteriju međusobne razumljivosti ili po srpskim lingvistima, komunikacijskom kriteriju, bliži srbima od njihovih književnih jezika prije Vuka Karadžića koje smatraju svojima. Pogledajmo hindski i urdski. Hindi i urdu, kao standardni jezici, Praktički su isti na genetskoj i tipološkoj razini, ali potpuno različiti i na kulturno-identitetskoj razini. Razlika na kulturno-identitetskoj razini određena je religijom, a osobito kriterijima različitih tradicija u pisanoj kulturi i književnosti. Što se tiče književne tradicije, urdski se više temelji na islamskoj i perzijskoj književnoj tradiciji, a hinski na sanskrtskoj i hinduističkoj književnoj tradiciji. S obzirom na te velike razlike u zajednici kulturnog identiteta, ovdje Hindi i Urdu dobivaju negativnu ocjenu u pogledu zajedničkog identiteta. Pito, da bi se imao policentrični jezik, jezik se u biti mora standardizirati na istom mjestu i u isto vrijeme. Opsežni književni korpus budućeg hrvatskog standardnog jezika pojavio se na prijelazu iz 15. u 16. stoljeće, Riječnik Fausta Vrančića tiskan je 1595. A sustavna standardizacija započela je s gramatikom Bartola Kašića iz 1604. Kašićevim ritualom rimskim iz 1640. Ričnikom Jakova Mikalje iz 1649. I, implicitno, s vjerskim tekstovima iz Bosne, Dubrovačke republike i Južne Hrvatske, na primjer, Matija Divković, kao i razni lekcionari i evanđelistari iz Dalmacije. U 18. stoljeću korpus pisane riječi proširio se i obuhvatio čitav sjeverni hrvatski teritorij, uključujući Slavoniju i takozvani krug budimskih franjevaca u Bačkoj i Južnoj Mađarskoj, s prožimanjem i utjecajem na tri sjeverozapadne hrvatske županije, a završen je u 19. stoljeću. Ljudevit ga je 1830. u svom dijelu, kratka osnova horvatsko-slavonskog pravopisanja, utemeljio moderno hrvatsko pismo. Jedini dodatak je slovo kojeg je prilagodio Đuro Daničić, a u praksu uveo Ivan Broz 1892. Godine 1832. kajkavac Ivan Derkos objavio je svoj rad na latinskom jeziku, duh domovine nad svojim usnulim sinovima, koje je doprinijelo odabiru štokavskog nariča kao osnove za suvremeni hrvatski standardni jezik budući da kajkavce u sjevernoj hrvatskoj i čakavce i štokavce u drugim dijelovima hrvatske spaja mistična ljubav ta mistična ljubav je postojala budući da su vjerske knjige iz dalmacije nošene u kajkavske dijelove hrvatske i stilizirane na kajkavski kako je kasnije otkrio hrvatski filolog vatroslav jagić Hrvati u Dubrovniku također su bili za štokavsko narječe kao temelj hrvatskog modernog jezičnog standarda. Nabrojimo neka dijela, Bartol Kašić, Gramatika ilirskog jezika, iz 1604. Jakov Mikalja, Blago jezika slovinskog, 1649. Juraj Habdelić, Dikcionar, 1670. Ardelio Dela Bela, Dikcionario, 1728. Ivan Belostenec, Gazofilacijum, 1740. Joakim Stuli, Riječ o 1805. Ivan Mažuranić i Jakov Užarević, njemačko slovar, 1842. Bogoslav Šulek, Riječnik znanstvenoga nazidlja, 1875. Tomislav Maretić, Istorija hrvatskoga pravopisa latinskim slovima, 1889. Ivan Broz, Hrvatski pravopis, 1892. Tomislav Maretić, Gramatika i stilistika Hrvatskoga ili Srpskoga književnog jezika, 1899. Tomislav Maretić, Gramatika Hrvatskoga jezika, 1901. Srpski jezik počeo je standardizaciju u 18. stoljeću dijelima Avramovića, Aleksija Vezilića i Dositeja Obradovića i završio je u 19. stoljeću spisima pisima Vuka Karadžića i Đure Daničića. Ovaj proces je opisao srpski filolog Pavle Ivić u pregledu istorije srpskog jezika. Prema kriteriju standardizacije hrvatski i srpski jezik dobivaju negativnu ocjenu. Po ovom pitanju dvije varijante engleskog dobivaju pozitivnu ocjenu. Indopakistanski predstandardni jezik temeljen na karibolijskom dijalektu počeo se standardizirati u Delhijskom sultanatu, procesu koji je trajao u Mogulskom carstvu i Britanskoj Indiji, a nazivi za te jezike bili su Hindi, Hindustani, Hindavi. Taj je jezik bio postao lingva franka za gotovo cijelu Indiju. Na tom jeziku, koji je bio krovni terminološki naziv koji obuhvaća suvremeni urdu i hindi, završena je standardizacija urdskog jezika u 18. stoljeću. Nakon toga je hindi jezik u toj tradiciji standardiziran u 19. stoljeću, pa prema ovom kriteriju ova dva jezika, urdu i hindi, dobivaju negativnu ocjenu. Dakle, četiri od pet kriterija ukazuju na to da su hrvatski i srpski različiti jezici, a ne varijante jednog jezika. Možemo preporučiti ovu knjigu na engleskom jeziku, a koja se bavi hrvatskim jezikom, a uključuje i jedan članak koji se bavi odnosima hrvatskog i srpskog jezika. Izdala ju je zaklada hrvatskih studija i hrvatska matica iseljenika, folija kroatika kanadijana, Vinko Grubišić, Odjel za germanske i slavenske jezike i književnosti Sveučilišta Waterloo, Ontario, Kanada. Pitanja povezana s hrvatskim jezikom obrađena su u literaturi i na hrvatskome i na engleskome jeziku. Što se tiče pregleda knjiga na engleskom jeziku koje na profesionalan način opisuju razvoj hrvatskog i srpskog jezika u prošlosti, te na njemačkom, to su, za Hrvatski imamo šest svezaka edicije povijest hrvatskoga jezika na hrvatskom i sa sažecima na engleskom, također, tu su i dijela autora Milana Moguša, povijest hrvatskog jezika, prema zajedničkom standardu, Miro Kačić, Hrvatski i Srpski, Zablude i Krivotvorine, kao i izdanje Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Hrvatska i Europa. Dosad su se u engleskom prijevodu pojavila tri sveska: Hrvatska u ranom srednjem vijeku, Hrvatska u kasnom srednjem vijeku i renesansi, Hrvatska u doba baroka i prosvjetiteljstva. Povijest srpskog jezika predstavljena je u sljedećoj knjizi srpske kulturne baštine, povijest srpske kulture. Postoji i nekoliko dijela na njemačkom i drugim stranim jezicima. Glede pak bitnih dijela o hrvatskom, srpskom i bošnjačkom na tim južnoslavenskim jezicima, sljedeće su knjige reprezentativne. Jedan od najcenjenijih hrvatskih jezikoslovaca i intelektualaca je Radoslav Katičić. Katičić je primijetio 1991. da se više od 80% muslimana u Bosni izjasnilo da je njihov jezik bosanski. U situaciji kada su znali da je vlast htjela da za svoj jezik izaberu srpsko-hrvatski jezik, za Katičića to je bio jasan dokaz da bošnjački jezik postoji. No, za Hrvate je prihvatljiv naziv za jezik bošnjaka bošnjački jezik, a ne bosanski, budući da Hrvati i Srbi u Bosni ne dijele ovaj jezik, a naziv bosanski bi to implicirao. To je zbog činjenice da se naziv Bosna čisto koristi kao kraći naziv za neke dijelove ili za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Bošnjaci, barem u nekim slučajevima svoju književnost nazivaju bošnjačkom književnošću. Jugoslavenski nacionalisti, poput Snježane Kordić, propovjedaju da su srpski, hrvatski, bosanski i crnogorski isti jezik, te da bi taj naziv za taj jezik trebao biti srpsko-hrvatski, dok neki jugoslavenski nacionalisti i ideolozi serbokroatizma žele imenaški. Najpoznatiji je primjer jugoslavenskih serbokroatističkih pokušaja takozvana Deklaracija o zajedničkom jeziku iz 2017. Taj je dokument očita provokacija, budući da je objavljen na 50-godišnicu povijesno važne deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. s očevidnom nakanom da poništi njezinu važnost a napose zato što je hrvatski jedini standardni jezik štokavske osnovice s duljim povijesnim protegom. Svi ostali su nastajali od 19. stoljeća nadalje iza ove provokativne deklaracije stajala je serbokroatistička skupina financijera iz raznih europskih nevladinih udruga tobože antinacionalističke usmjerbe te skupina sumišljenika iz nekoliko država bivše jugoslavije Samo je inicijativu u praksi vodila serbokroatistička jezikoslovka hrvatskoga podrijetla snježana kordić ta je deklaracija neslavno propala Budući da su ju potpisali jedino serbokroatistički djelatnici iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a nije nijedan hrvatski lingvist ili značajnija osoba od pera. Od više desetaka hrvatskih jezikoslovaca, povjesnika i književnika, nitko, jedino stanovit broj novinara, popularnih autora i ideologiziranih globalista iza kojih nestoje opusi i ole vrijedni spomena. U razdoblju nakon 2017. deklaraciju o zajedničkom jeziku potpisalo je ukupno oko 10.000 ljudi, većinom posve nepoznatih, a vremenom su uklonjeni i karikaturalni navodni sumišljenici poput Paepatka, Adolfa Hitlera, Josipa Broza Tita, Ante Pavelića, Draže Mihajlovića i Čegevare. Smušeni i bizaran tekst te deklaracije nije vrijedno komentirati jer spada u područje ideologiziranoga obskurantizma i ignorantizma. Pretpostavimo li da postoji srsko-hrvatski jezik, tada bi prva gramatika tog navodno postojećeg jezika bila gramatika Bartola Kašića. Ali budući da je bio katolik, isusovac i čakavac, to bi bilo nešto što niti jedan srbin ne može prihvatiti kako je izjavio radoslav katičić to je pitanje za srbe dublje od politike i implicira da su u biti djelomični nasljednici hrvatske jezično kulturne tradicije što je emocionalno za srbe potpuno neprihvatljivo također kašić je pisao jezikom koji srbi danas razumiju u odnosu na stariju srpsku književnost ta je činjenica nešto što je nesporno ali ujedno nezamislivo za srpski kulturni identitet, te, kao što smo također naveli, Kašićeva uloga prve i središnje figure za sve jezike na temelju Štokavskog mora se odbaciti, zaboraviti ili marginalizirati, a Vuka Karadžića nekritički uzdignuti. Dakle, za srpske ideologe i kulturnu zajednicu, hrvatski, bosanski i crnogorski ne smiju postojati. Svi koji govore štokavski za njih moraju biti etnički srbi, a to bi isključilo samo hrvate koji govore čakavski i kajkavski. U suprotnom bi čitava srpska predođba o kulturnoj samosvojnosti krahirala kroz šizofrenu krizu kulturnog identiteta, jer, grubo rečeno, srpski jezik bi u toj pojednostavljenoj vizuri bio samo kasniji i simplificirani izdanak hrvatskoga jezika. Naravno, takvo pozicioniranje izazvalo bi urušavanje i totalni kolaps čitavog zdanja velikosrpske ideologije. Ovi moderni novoštokavski jezici općenito su međusobno razumljivi jer se temelje na sličnim, iako malo različitim novoštokavskim narječima, sa zajedničkim osnovnim riječnikom i gramatikom. No, u slučaju hrvatskoga, njegova zapadna novoštokavska osovina neprestano djeluje na ostale hrvatske govore, naime čakavske i kajkavske, dok je u slučaju srpskog istočnoštokavska osnova pod utjecajem torlačkog naričja. Što više, hrvatski i srpski i dalje su razumljivi zbog mnogih čimbenika, a jedan od njih je srpsko-hrvatska jezična politika koja je više od 70 godina umjetno zbližavala te jezike, s namjerom da ih konačno spoji u jedan jezik. No, ta politika srbokroatizma, kako ju je nazvao njemački slavist Leopold Burger. bila je neuspješna zbog snažne individualnosti i etničko-kulturnih identiteta obaju jezika argument međusobne razumljivosti je nemoćan i zbog redukcionizma i zbog nemogućnosti kvantificiranja jer jezik je više od razumijevanja drugih sličnih jezika kojima sugovornici govore a i individualnost je jezika predstavljena u svim funkcionalnim stilovima administrativnim znanstvenim publicističkim i književnim kao i u gramatičkom ustroju od morfologije do sintakse i više od toga a osobito u znanstvenom tehničkom vjerskom i civilizacijskom nazivlju. Međusobna razumljivost nije stalni parametar, jer varira s vremenom, a u slučaju hrvatskog i srpskog jezika općenito je ograničena uglavnom na područje svakodnevnog, kolokvijalnog govora i smanjuje se s razinama specializacije i intelektualizacije vokabulara, osobito u slučajevima kada hrvatski slijedi svoju temeljnu karakteristiku, purizam, jezično čistunstvo koje preferira hrvatsko-slavenske ukorijenjene neologizme u odnosu na internacionalistički riječnik latinskog podrijetla u svim područjima kulture i civilizacije. Također, razumljivost je promjenjiva tijekom vremena i obrazovanja, pa čak i tijekom života pojedinca, a i nije ju moguće precizno mjeriti. Imajući to na umu, zamijeniti ćemo ovu zelenu oznaku s narančastom oznakom da označimo ovo stanje, Pogotovo jer su male razlike u jezicima opasnije od velikih svima vidljivih razlika. Da bismo razumijeli što kajkavski, štokavski i čakavski znače za hrvatski jezik, najbolje ga je usporediti s grčkim trojstvom jonskog, dorskog i atičkog, gdje je povijest pisana mlađim jonskim, Herodotova dijela napisana su jonskim, zborska lirika napisana je dorskim jezikom, a tragedija na atičkom. Na kraju, s Aleksandrom Velikim Atički je počeo dominirati grčkim jezikom, a također s pojavom grčkog prijevoda Novog Zavjeta. Svaki od ovih grčkih dijelekata ima veliki utjecaj i vrijednost kroz književnost, usporedivu s hrvatskom književnošću na svim narječima, na primjer ova dva kajkavska i čakavska remek, dijela napisana u 20. stoljeću. Hrvatsko narječno trojstvo stoga je sličnije grčkom dijalektalnom trojstvu, u usporedbi s dijalekatskim sustavima u drugim europskim jezicima. Razlika u odnosu na grčko trojstvo je u tome što dijelovi hrvatskog trojstva nisu povezani s nekim specifičnim književnim vrstama. Kao što je primijetila hrvatska jezikoslovka Dubravka Sesar, hrvatska trona riječnost nije nestala stabilizacijom opće nacionalnog standardnog hrvatskoga jezika. Ne samo da se održala u svakodnevnom govoru, nego živi u visokom imetičkoj i niskom imetičkoj jezičnoj kulturi kao neiskorjenjiva sastavnica hrvatskoga jezika. Citat, u hrvatskom slučaju nije sporno da je i Marulićev i Habdelićev jezik hrvatski, a ne neki drugi jezik. To jasno potvrđuje suvremena čakavska i kajkavska književnost koja nije samo čuvar hrvatske jezične povijesti i spona sa starijom književnom baštinom, nego i živa sociolingvistička činjenica isključivost u sociolingvističkom određenju hrvatskih neštokavskih idioma kao narječja hrvatskoga jezika očito nije pomogla u opisu procesa standardizacije kao ni u osvjetljivanju atipičnosti hrvatskoga slučaja naprotiv dijela književnih klasika koji su pisali i standardnom novoštokavštinom i svojim dijalektima spomenimo samo krležu i ivaniševića kao i prijevodi svjetskih klasika na primjer Goldonija na čakavštinu ili Šekspira na kajkavštinu potvrđuju umjetničko estetsku funkcionalnost neštokavskih idioma današnji utjecaj medija također ne dopušta zanemarivanje čakavskih i kajkavskih govora na primjer u popularnoj glazbi njihova vitalnost potvrđuje da su granice među njima mekše i fleksibilnije nego što ih prikazuje jezikoslovlje zašto hrvatski jezični regionalizam u eriji modernih komunikacija nije nestao nego se u zonama kulturnih središta još učvrstio taj očiti proces spontanoga prožimanja nasilno odijeljenih hrvatskih narječja sugerira da je riječ o problemu koji formiranjem novoštokavskoga standarda nije riješen genezu fenomena do danas sačuvane povijesne trojednosti hrvatskoga jezika koja obilježava cjelovitost hrvatskoga kulturnog prostora od pojave književnosti na narodnom jeziku očito ne treba tražiti u 18. nego u 16. stoljeću. A odgovor na pitanje koji je to jezik daje usporedba s drugim slavenskim jezicima zapadnoga kruga, to je isti onaj jezik kojim, ne i kakvim, je pisana hrvatska renesansna književnost i kojim je započeo proces jezične standardizacije, kraj citata. Primjer visoke literarne vrijednosti, integralne za modernu hrvatsku književnost, a posve neuklopive u bilo kakve serbokroatističke fantazije, vrhunsko su dijelo Miroslava Krleže, balade Petrice Kerempuha, a iz kojih donosimo odlomak. Nigdar ni tak bilo da ni nekak bilo, pak ni vez da nebu, da nam nekak nebu. Kaj ti kak bi bilo da ne bi nekak bilo, ne bi bilo nikak ni tak kak je bilo. Ali je navik bilo, da je nekako bilo, kaj bilo, ali je nekaj ne, nikako bilo? Taki veste, da bude, da nekako vre bude, kak biti bude bilo, da bi biti bilo. Or nikdor ni bilo, da ni nišče bilo, pa nikdor ne bude nišče ga ne bo. Kak je, tak je. Tak je navik bilo, kak bo, tak bo, a bo, reje, kak bo. Kaj ti ne bre biti, ne bre se zgoditi, da kmet ne bi treba na tlaku hoditi. Nikdar još ni bilo, pa nikdar ne mrabi biti, da kmet ne morajo na veščino iti. Kaj god, kak god bilo, opet je tak bilo, kak je bilo, tak je in tak bude bilo. Kaj je na vek bilo, na vek tak mora biti, da muž mora iti festunge graditi, bedeme kopati in morta nositi, z repom podvinuti, kak ti kusa biti. Kmet ne zna zakaj tak baš mora biti, da so kmeti gladni, a taborniki siti. Ar nikdar ni tak bilo, da ni nam tak bilo, pa nikdar ni ne bo, da kmet gladen ne bo. Kaj ti nikdar ne bo na zemlji, ni na nebu, pri koncu pa turčin potukel nas sebo, a kmetu je sejeno, jel karepatotu tam, ilf katedrale v Zagrebu. Gda drugog spominka na grebu mu nebu, nek pes je brabonjek u bogečkem grebu. Ono što većina običnih ljudi, a što je i prilično iznenađujuće, čak ni dosta lingvista ne shvaća je sljedeće, jezik se može proučavati kao sustav dijalekata i kao standardni jezik. To su dvije različite stvari. Hrvatski, srpski, bošnjački i crnogorski razlikuju se kao sustavi dijalekata, kako je drugdje pokazano. A poanta je u tome da se očito razlikuju i kao standardni jezici. Iako se svi temelje na novoštokavskim dijalektima, a koji su kako smo vidjeli bliske ali i različite varijante novoštokavštine, zapadnog ili istočnog podrijetla, što se odražava u fonologiji, morfologiji, ričniku i sintaksi, ova novoštokavska osnovica ne opisuje niti jedan od ovih jezika kao kodificiranu strukturu. Ovo je dijalekatska osnova, ili bliska osnova, koja se sastoji od osnovne gramatike i vokabulara. Dakle, novoštokavski temelji četiriju jezika koji daju elementarnu morfosintaktičku osnovu i riječnik, gotovo su isti ili vrlo slični, no, superstruktura ili nadgradnja kodificirane morfologije, sintakse, leksikona, tvorbe riječi, frazeologije, stilistike i semantike očito se razlikuje. Razlikuje se zbog različitih kulturnih povijesti i različitih etnički utemeljenih dijalekatskih dodira, koji su rezultirali zasebnim, individualiziranim književnim i standardnim jezicima. Standardni jezici mogu se usporediti s kućama izgrađenima na sličnom, ili čak potpuno istom temelju, što, usput, nije slučaj. Jedna od dvije ili tri kuće može biti jednokatna, druga dvokatna, treća jednokatna s tavanom i tako dalje. Tri ili bilo koji drugi broj kuća mogu imati šest, deset ili 16 prozora, različitih boja, različitih vrsta arhitektonskih rješenja i različitim brojem soba, kupaonica, kuhinja i tako dalje. Budući da jedna slika vrijedi tisuću riječi, prikazat ćemo dvije kršćanske katedrale izgrađene na gotovo istoj površini, 5000 četvornih metara. Jedna se nalazi u Engleskoj i katolička je, druga je u Rumunskoj i pripada Rumunskoj pravoslavnoj crkvi. Engleska katedrala ili katedralna crkva Blažene djevice Marije u Lincolnu je ovo, dok je katedrala spasenja rumunskog naroda ova, temelj je, ako ga mjerimo, praktički iste kvadrature, a ipak se superstrukture zgrada očito razlikuju. Dakle, iako je novoštokavska osnovica možda temeljna za razumijevanje ovih jezika i njihovu međusobnu razumljivost, to je jednostavno samo segment. Standardni jezik je superstruktura ili nadgradnja, a dijalekatska osnovica temelj, ili u slučaju hrvatskog i srpskog samo vrlo slični temelji a superstrukture imaju vrlo vidljivu individualnost i identitete, koji uključuju različite nazive za srpski i hrvatski, različit književni korpus i drugačiju povijest standardizacije. Prema našim kriterijima hinski i Jurdski su različiti jezici, a američki, engleski i britanski engleski su varijante istog jezika po svih pet kriterija. Ovaj video je posvećen Ivanu Derkosu.